Broj osoba oboljelih od degenerativnih oboljenja u Bosni i Hercegovini je u porastu. Samim time veća je i potreba za liječenjem termalnom terapijom. Jer se povećava životni vijek, naravno mi ovdje imamo i neke specifične uvjete karakteristične samo za nas, obzirom na uvjete u kojima mi sad živimo, na jedan lošu socijalno-ekonomsku situaciju, na rat koji smo imali i tako dalje, tako da ranjene osobe, osobe sa trajnim onesposobljenjima, tako da ima dosta bolesnika koji bi trebaju takav oblik liječenja. U Hercegovini nema termalnih lječilišta, zbog čega se pacijenti uglavnom šalju na liječenje u reumale u Fojnici i na Iliđi. Zbog loše te naše materijalne situacije, broj oboljelih jako srezan. Šaljemo u principu samo ljude koji su imali otvorene operativne zahvate na otvorenom srcu i ljude sa traumatskim ozljedama kralježnične moždine s posljedičnim neurološkim ispadima. Znači, samo te dvije dijagnoze, a naravno da bi bilo poželjno da se proširi taj dijapazon. Potrebe bolesnika koji nisu u mogućnosti liječiti se u reumalima pokušavaju se nadomjestiti različitim terapijama poput hidroterapije. No po termalnom liječenju u Europi je poznat talijanski grad Montegrotto Terme. Njihovi liječnici specijalisti iz ove oblasti svoja iskustva podijelili su danas u Mostaru na kongresu o termalnom liječenju. Najznačajnije u cijelom termalnom tretmanu je naše ljekovito blato. Dozrijevanjem dolazi do trenutka kada se na površini blata stvaraju mikroorganizmi koji djeluju protuupalno na već postojeća upalna stanja i patologije, a služe i za prevenciju. Dakle, bez potrebe da se koriste kemijski antibiotici ili slične stvari. Cilj našeg današnjeg dolaska je ovaj kongres na kojem nastojimo prezentirati Terme Montegrotta i Jabana Terme kao jedne od najjačih i najljepših u Europi, istovremeno i najstarijih. Došli smo da upoznamo širu javnost i sve zainteresirane za dobrobiti koje termalne vode i termalna blata mogu dati u prevenciji različitih bolesti i u razmjeni turista između naša dva grada, naše dvije regije. Grad Mostar i Montegrotto Terme organizatori su kongresa koji je ujedno i dio bratimljenja ovih dvaju gradova.